Poštovani gledatelji, dobra večer. Tko su Hrvati koji su mijenjali svoju zajednicu i ostavili dubok trag za cijelo čovečanstvo? Za narod koji pamti od stoljeća sedmog, a svoju državu ima samo 30 godina, pitanje je više nego izazovno. U to ambiciozno traženje odgovora na to pitanje prije nekoliko godina upustio se moj večerašnji gost, novinar, urednik i autor nedavno postavljene izložbe Hrvati svijetu. Čast mi je zadovoljstvo u studiju pozdraviti Dražena Klarića, glavnog i odgovornog urednika Večernjeg lista. Dobro večer, Dražen, dobrodošao. Dobro večer i hvala na pozivu. Evo, prije svega čestitke na ovom sjajnom projektu u kojem je sa svojim doprinosom participirala i Hrvatska televizija radeći filmove o tim značajnim velikim Hrvatima. Što te motiviralo da kreneš u istraživanje tko su najvažniji Hrvati u povijesti na neki način? Pa na neki način ja sam želio pokazati i sebi, ali i drugima, da u povijesti Hrvatske postoje osobe, znanstvenici, kulturnjaci, umjetnici koji su zadužili ne samo zajednicu koju su živjeli, nego i cijeli svijet. A kao i mnogo stvari kod mene, sve je nastalo slučajno. Negdje početkom 2000. bio sam na jednom putovanju u Južnoj Americi, Brazil, Copacabana, i sa jednim od domaćih tamo ljudi sam razgovarao, pokušao sam predstaviti otkud dolazim. Nije pomoglo Kroacija, Hrvatska, Croatian, nije pomoglo Jadransko more. U jednom trenutku sam izgovorio Šuker. I čovjek je sve shvatio. 98. je bilo svjetsko nogometno prvenstvo, Brazilci vole nogomet, tada u Francuskoj Brazilci vole nogomet, Šuker bio najbolji strelac i shvatio sam koliko jedna osoba, koliko jedan pojedinac može u jednom trenutku postati osobna karta jednog naroda, jedne nacije, pozitivno ili negativno. I kad sam se vratio u Zagreb, možda negdje prije 12 godina, napisao sam jedan članak koji, ako danas utipkate Hrvate koji su mijenjali svijet, iskače sa svih portala. To mi je nekako bio poticaj. I ta ideja je negdje stala u mojoj glavi, u mom mozgu, i negdje prije 7-8 godina mog kolegu i suradnika Božu Skoku sam natjerao da svako ljeto, da to u biti ljeto, svaki dan piše o jednom Hrvatu koji je mijenjao svijet. I epilog svega toga je bila prije 7 godina knjiga Hrvatski velikani, koji je Božo Skoko bio autor, a ja urednik. U sljedećih nekoliko godina u biti sam tražio priliku da nastane ova knjiga i da nastane jedan veći projekt, a to je projekt Hrvati koji su mijenjali svijet. Epilog svega toga je izložba Hrvatska svijetu koju smo prije nekoliko dana otvorili u Meštrovićevom paviljonu u popularnoj džamiji koju ćemo moći pogledati sve do 15.5. Zbog čega je važno da jedan eto narod koji evo, tek je svoj na svome 30 godina spozna zapravo globalni doprinos koji su njegovi sinovi dali svijetu? Pa ja to uvijek gledam da je to na neki način poticaj meni kao pojedincu, nekoj zajednici, da naprosto prihvatite to što jeste. A kako ćete shvatiti i prihvatiti to što jeste ako ne zavirite malo u povijest? A da se ne bavimo toj povijesti samo ovom našom legendarnom igrom Ustaša i Partizana. E kad sad zavirite malo u taj svijet, shvatite da na ovim prostorima na kojima obitava hrvatski narod postoje nevjerojatni pojedinci koji ću opet naglasiti nisu samo mijenjali zajednicu, nego su mijenjali svijet da bude bolji. To je na neki način i neka osobna karta. To je suočavanje sa samim sobom, izgrađivanje samopoštovanja kojim jedna nacija koja, kao što ste u uvodu rekli, od stoljeća sedmoga pamti svoju povijest, ali realno ima tek 30 godina svoju državu, mora izgraditi neki vlastiti unutarnji brend, neki identitet, nešto po čemu na kraju žele da ga drugih prepoznaju. To je imidž ili brendiranje. Ja mislim da nema za hrvatsko društvo, a ni za bilo kojeg mladog čovjeka bolje nego da ga prepoznaju po jednom Faustu Vrančiću, po Ruđeru Boškoviću, po Mati Rimcu ili, ne znam, Igoru Rudanu. Zanimljivo je međutim da su u pravilu ti Hrvati koji su radili globalnu razliku, pa i ovi koje si spomenuo, tek kada su počeli raditi i živjeti negdje drugdje, zapravo uspjeli napraviti tu razliku i mijenjati svijet. Kako tumačiš taj fenomen intelektualnog nomadstva? Da su zapravo ti koji su bili najbolji morali otići. Jer su morali otići? Ma gledaj, nije to samo pitanje Hrvatske. Isti ili sličan problem imaju i mnogo starije ili mnogo jače, moćnije nacije i države.
biti prepoznat u svom vremenu stvarno je bio luksus. Ako uzmeš bilo kojeg istraživača ili izumitelja koji se pojavio u proteklih 200, 300, 400 ili 500 godina, ima je problem sa trenutkom u kojem je nešto otkrio. Bio je prije svog vremena. I to je ta specifičnost. Druga specifičnost koju je važno naglasiti je upravo to intelektualno nomadi. Da bi svijet bio bolji, da jedna nacija, jedno društvo ne bi upalo u stagnaciju, da ne bi nazadovalo, potrebno je da konstantno ima unos novih ideja, novih znanja, nove kulture. I to intelektualno nomadstvo, to putovanje, ta razmjena ideja je ono što je ljudsku civilizaciju učinilo boljom, uspješnijom. I kad uzmemo tu priču, onda vrlo lako možemo shvatiti da, na primjer, Ruđer Bošković ili Faust Frančić, koji sam spomenuo, da bi se mogli razvijati, su morali putovati u Rim, pa iz Rima u Francusku, Pariz, pa u London. Međutim, važno je napomenuti da unutar tih okvira su neki od najvećih umova odlučili živjeti baš u Zagrebu ili baš u Hrvatskoj. Uzmimo Penkalu. Penkala je jedan nevjerojatan izumitelj. Iza njega je preko 70 izuma. Mi najčešće govorimo o Penkali, ali za mene je bilo fascinantno kad sam shvatio da je negdje tamo 20. godina prošlog stoljeća u Zagrebu živio i radio čovjek koji je radio prvi put možda u hrvatskoj povijesti jednu multinacionalnu kompaniju. Naime, Penkala je sa Bellom i Edisonom proizvodio gramofone i gramofonske ploče. Sad, ajmo malo stati i zamisliti da je to otprilike negdje 20. godine prošlog stoljeća i da je iz Slovačke, gdje je rođen današnje Slovačke, u Zagreb došao Penkala. Međutim, uzmimo situaciju 100 godina poslije, u današnje naše vrijeme, kad razmislite da iz cijelog svijeta dolaze neki od najboljih inženjera u Samobor pokraj Zagreba. Žele biti sastavni dio tima još jednog vizionara, još jednog iznadprosječnog uma, Mate Rimca. Onda vam to u potpunosti daje neku širu sliku koja govori da bi civilizacija, da bi svijet u kojem mi živimo bio kvalitetni, bolji, ugodnije mjesto za život, da je strašno važno imati tu razmjenu ideja i iskustava. E to su intelektualni nomadi. Oni zauzimaju posebno mjesto na toj ljestvici ljudi koji mijenjaju svijet. Evo, taj primjer Mate Rimca je sjajan primjer. Evo, imala sam priliku ga i ugostiti u ovoj emisiji. Bio je stvarno izvanredan. Predlažem da još malo ostanemo na ovoj izložbi. Recimo Tesla, dakle, ono ultimativno ime, jedan od najvećih ljudi svih vremena. Dakle, naše gore list iz ovog podneblja. Pa pogledat ćemo kratki filmić o Tesli, pa ćemo nastaviti još malo razgovor. On last Thursday night, here in our city of New York, a man who was 87 years of age died in his humble hotel room. His name was Nikola Tesla. Radijsko obraćanje gradonačelnika Fiorella LaGuardia stanovnicima New Yorka u povodu smrti Nikole Tesla. Gotovo simbolično najavilo je njegovo novo rođenje. Naime, nekoliko mjeseci nakon smrti, odlukom Vrhovnog suda SAD-a, Tesla je proglašen pravim izumiteljem radija. Bio je to samo jedan od 700 njegovih patenata. Nakon osnovnog obrazovanja u Smiljanu i Gospiću, pohađa Višu realnu gimnaziju u Rakovcu. Stipendija Vojne krajine omogućila mu je studij na Visokoj politehničkoj školi u Gracu. Na drugoj godini studija Tesla se susreće s tadašnjim tehnološkim čudom, Grahamovim dinamomotorom koji pokreće istosmjerna struja. Dok je profesor objašnjavao način rada motora, četkice su iskrile i stvarale problem pri radu. Tesla je primijetio da bi motor mogao raditi i bez tih četkica. Profesor se obratio Tesli i rekao da je to nemoguće. Možda ćete napraviti velike stvari, dragi Nikola, ali ovo nećete unaprijediti.
Instinkt je nešto što nadmašuje znanje, odgovorio je Tesla, te je svim žarom prionuo na rješavanje tog problema. Odlučio je dokazati da ima pravo. 20 sati rada dnevno, tijekom 12 godina, dovelo ga je do rješenja. U to vrijeme Tesla je spajao filozofiju i književno sa znanošću. Znao je desetke knjiga na pamet. Voltaira i Goethea recitirao je u parku u Budimpešti. Slike koje je vidio bile su savršeno jasne. Štapom u pijesku nacrtao je dijagrame. Bio je to indukcijski motor pokretan izmjeničnom strujom. 1883. ostvario je svoj san. Do tadašnje spoznaje i znanost okrenuje na glavce. Ovo otkriće potvrđuje tvrdnju da nije izumitelj, nego otkrivač novih principa. Bio je to jedini patent koji je zaštitio izvan SAD-a, u Beču, pred nosom profesoru Pešlu. Godine 1896. na Nijagarinim slapovima puštena je u rad prva na svijetu hidroelektrana u kojoj su korišteni Teslini patenti na bazi izmjenične električne energije. Mnogima je smetala Teslina misija o besplatnoj energiji za sve ljude. Pod neobičnim okolnostima izgorio mu je laboratorij s mnogim nedovršenim patentima i osmišljenim idejama. Odbio je primiti Nobelovu nagradu s Edisonom. Njegova je najveća nagrada ostavština svima nama. Tesla je umro u hotelu New Yorker 7. siječnja 1943. Evo, vidjeli smo, čovjek koji je izmislio 20. stoljeće, praktički genijalac, već je 1920. na drugom kraju svijeta bio ikona. Jel? Da je ostao u Lici, u Smiljanu, vidjeli smo kako izgleda to njegovo rodno mjesto i ovdje, smatrali bi ga čudakom, zvali bi ga Ludi Nikola koji lovi munje. Tako sam negdje pročitala. Zašto je najteže biti, kako bi rekla, prorok u svom selu? Pa gledajte, nije lakan život bio Tesli ni u Americi. Njegovi suvremenici ni njega nisu, pa čak ni u Americi, do kraja razumjeli. Tako da, opet napominjem, nije to specifično samo nekog malog naroda ili neke male države. Biti vizionar, biti iznad prosječan um nije biti lako. Naravno da Amerika, Graz u to vrijeme ili Budimpešta su pružali veće mogućnosti obrazovanja, širi krug vaših istomišljenika ili u najmanju ruku ljudi koji, kao i vi, imaju taj žar da žele istraživati. Međutim, meni je Tesla zanimljiv za po jednom drugom pitanju. A to je kad govorimo o hrvatskom nacionalnom identitetu. Što je to što čini taj moderna, prepoznatljivi nacionalni identitet na nekoj karti svjetskih nacionalnih identiteta? Što je to što čini Hrvatsku? Prije svega mislim da bi morali uzeti u obzir da kulturni nanosi tisućljeća utječu na ono što smo mi danas. Od ilirskih dana, rimskih, turskih, austro-ugarske, jugoslavenske pa do moderne Hrvatske. A Tesla je upravo na neki način dobar primjer tog specifičnog hrvatskog nacionalnog identiteta prepoznatljivosti. Kad kažemo Hrvatska svijetu, govorimo i o Penkali, koji nije etnički Hrvat, nego je došao u Hrvatsku, izabrao Hrvatsku kao mjesto za život. Govorimo i o jednom od velikih slovenskih vizionara kojeg mu tepkaju da je arhitekt svemira, Herman Potočnik, koji je rođen u Puli, ali govorimo i o Tesli, koji je se ponosio svojim srpskim rodom, svojom hrvatskom domovinom, ali je radio i stvarao u Americi. On je isto američki koliko hrvatski ili srpski. Znači, ta cijela jedna priča, ponovo se vraćamo na te intelektualne nomade, ti njihovu specifičnost, taj žar koji su oni imali u sebi, energiju, jer iza svakih od tih umova stoji neki slobodarski duh. Stoji jaki pojedinac, osobnost. I onda dođemo do toga da jedan čovjek uistinu može mijenjati svijet. Tesla je dokaz. Ove godine smo se suočili sa još jednim interesantnim izazovom koji je svijet stubokom promijenio. Gotovo pa globalna katastrofa koja je uslijedila zbog koronavirusa. Interesantno je da ova izložba također pozicionira Hrvate i u tom zdravstvenom, kako bi rekla, znanju. Dubrovačka republika je prva zapravo uvela karantenu. Ni dan danas nemamo bolji način u nošenju s koronom. Pogledat ćemo kratko film pa ćemo o tome porazgovarati.
Kada je u kasnu jesen 1347. s dženovskim galijama koje su dolazile s istoka u zapadnu Europu stigla kuga. Počela je možda i najsmrtonosnija epidemija koja je poharala Europu. Velika kuga proširit će se u sljedećih 5 godina kontinentom i usmrtiti između 30 i 50% europskog stanovništva. Sljedećih desetljeća u strahu od novih epidemija kuge pribjeglo se institucionalnom odgovoru kako bi se umanjila opasnost od strašne pošasti. Teško je u tome vremenu naći sustavnije i zaokruženije propise od onih u aktima Dubrovačke republike, teško pogođene epidemijom velike kuge. 1377. odlukom Velikog vijeća grada Svetoga Vlaha nalagalo se da onaj koji dolazi iz kugom zahvaćenog područja ne može ući u Dubrovnik i njegovu okolicu na razdoblje od mjesec dana. Za izoliranje potencijalno zaraženih određene su i posebne lokacije na nenaseljenim otočićima pod gradskom upravom, a propisane su i kazne za kršenje mjera 30-dnevne izolacije ili trentina. Pa to je nevjerojatno da smo tamo 1300 i neke imali karantenu. Dan danas, evo nas toliko stoljeća kasnije, to je jedino rješenje, samoizolacija. I to je zapravo evo doprinos jedne velike Dubrovačke republike koja je to zapravo ponudila svijetu evo do dana današnjeg. Eto, meni je to opet u jednom trenutku bilo smiješno. Da nije bilo korone, ne bi osvijestili, bar kod većine ljudi, da su u Dubrovačkoj republici izmislili karantenu. Ali to vam opet govori o još jednom problemu, a to je tom i svojevrsnom samopoštovanju. Nacija treba imati samopoštovanje i to je proces. Znači, to je proces koji ćemo mi sigurno proći kroz možda još jednu, dva, tri desetljeća da bi osvijestili svoje vrline i svoje mane, da se raščistimo. Međutim, u ovoj izložbi nismo samo pričali o karanteni. Govorili smo o Andriju Štamparu. Sad zamislite koja je veličina bio Andrija Štampar, da su ga angažirali, a nema koje nisu zemlja, pogotovo Kinezi, da je bio osnivač Svjetske zdravstvene organizacije i da je na neki način uspostavio cijeli taj sustav javnog zdravstva. Koji je dan, danas najvažnija u stvari stvar. Tako. Tu je rođen u Hrvatskoj, tu je pokrenuo i tu je jako puno radio. I sad smo, vratimo se opet na ovo današnje vrijeme, početak korone. Nismo imali svi skoro nikakvih informacija. Večernji list i ja kao glavni urednik smo se odlučili isključivo baviti se provjerenim informacijama, dati punu priliku i punu šansu svojim čitateljima da budu maksimalno kvalitetno informirani i angažirali smo u tom trenutku neke od najvažnijih stručnjaka kada je u pitanju epidemiologija. Znam u tom periodu 3., 4. i 5. mjeseca Igor Rudan, njegovi tekstovi su prelazili 200.000 čitanja. Nema portala iz okruženja koji ga nije prenosio. To je opet dokaz da u trenutku kada se nađemo pred zidom nemamo puno izbora. Moramo se okrenuti znanju. Moramo se okrenuti onima koji imaju neku iznad prosječno znanje da bi nas za prvu ruku smirio, a za drugu ruku i zaštitio. I ako pogledate hrvatske znanstvenike danas, pa diljem svijeta imate neke od najvećih umova koji opet nisu dovoljno poznati u Hrvatskoj. Uzmite Soljačića, za kojima cijeli svijet tepa da je novi Tesla. Uzmite Šestana, uzmite Rudana, uzmite Bana. Znači, vi u svijetu i danas imate izvanserijske umove. Moje pitanje je da li smo ih prepoznali. Da li se prema njima isto ponašamo kao što su se suvremenici ponašali prema nekim izvanserijskim umovima prije 100, 200 ili 300 godina. Imali smo situacija kada neki od naših znanstvenika, stručnjaka za epidemiologiju bi iznijeli neke stavove koje nama u tom trenutku nisu odgovarale. Bilo nam je više teško biti danima, tjednima u izolaciji, pa biste mogli pročitati poruke, idite tamo pisati i obrazujte ljude gdje živite. To je situacija o kojoj sam govorio na početku emisije, a to je da nisu najčešće bili prepoznati ili su bili prije svog vremena ili naprosto nisu govorili ono što je javnost htjela čuti. Govorili su ono što znanost im i istina nalaže. Da. Živimo u jednom specifičnom vremenu, ništa nakon ove pandemije više neće biti isto. Puno lekcija smo naučili. Svakodnevno si na izvoru informacija kao glavni urednik Večernjaka. Kako bi ocijenio način na koji se kao društvo, pa i kao pojedinci nosimo s pandemijom i lockdownom?
Pa moram priznati da nam je bilo teško, ali bili smo svi disciplinirani, pogotovo u trećem, četvrtom i petom mjesecu. Kad pogledate, u tom periodu Hrvatska je bila možda jedna od najboljih zemalja. I mediji su tu odigrali veliku i važnu obrazovnu edukacijsku ulogu, insistirajući na provjerenim informacijama, poštujući sve one preporuke koje su znanstvenici u tom trenutku davali. I mislim da je to bio jedan ispit odgovornosti koji su mediji u Hrvatskoj apsolutno prošli. Naravno da kad neko stanje traje malo duže, da se javljaju i razna pitanja i ona su logična. Novinari moraju postavljati pitanja, da se javljaju neke sumnje, neke dileme, kojima opet kao novinar, kao urednik morate pristupiti maksimalno ozbiljno, staviti u kontekst i ne letjeti isključivo za nekim klikom, za nekim pogledom ili primjerkom prodanim više. Generalno, kad pogledam sad ovih već 10 mjeseci, bilo je tu sjajnih, dobrih analiza, tekstova. Bilo je naravno i proklizavanja na koje niko od nas, urednika ili novinara, ne želi da mu se u biti dogode. Međutim, dogode se. Bilo je tu i naravno politikanstva, jer nemojmo zaboraviti da je ipak pandemija, ta izlaz iz prvog lockdowna se negdje potrefio u trenutku kada Hrvatska ulazi u parlamentarne izbore, gdje više političari nisu odradili svoj dio posla kako treba. I naravno, nakon opuštanja koje smo svi doživjeli ovo ljeto, gdje smo napokon prodisali punim plućima, opet teško je se bilo vratiti ponovo natrag. Teško je bilo i nama u medijima svakodnevno koncentrirano izvještavati javnost i upozoravati zašto je to važno. Međutim, ako uzmemo da smo u jednom trenutku imali 70 mrtvih, to je kao da nam svaki dan se sruši jedan avion. Toliko umrlih nismo imali ni u ratu. U tom trenutku svakom od nas se mora probuditi ta apsolutno ljudska svijest da zaštitimo slabije, starije i bolesne. I tu su opet mediji odigrali dobru i kvalitetnu ulogu. Vrlo rano si prepoznat kao potencijal za glavnog urednika. Recimo, već sa 28 godina bio si zapravo najmlađi zamjenik glavnog urednika u Hrvatskoj, također u Večernjaku. Kako se snalazio kao mladi čovjek u toj orbiti? Ipak si neposredno, maltene nakon faksa, zasio na tako jedno mjesto. Pa ja uvijek sam na ovaj posao gledao kao poziv. Ja ga nisam doživljavao ni onaj klasan način, to je zanat koji ćete naučiti ili to je neki posao na koji će odete u 8 i vratite se u 4-5 sati. Ja sam gledao novinarstvo kao alat koji mogu učiniti boljim sebe i druge oko sebe. I cijelo vrijeme sam tako prema tome pristupao. Važnu ulogu u svemu tome su očito odigrali i prvi urednici. Oni ljudi koji su me prepoznali kada sam se pojavio prvi put na audiciji TV mreže. Tada je bila to Igor Mirković, Silvana Menđušić, Tena Perišin, Lela Knežević, Oliver Dražić, da ne bi nekoga zaboravio, koji su me, sjećam, su uzeli kao šestoga. Pet se ljudi uzimalo, meni su uzeli kao šestog, upravo zbog ovog mog, kao što ćete i sada, triskog naglaska, gdje se uvijek lovimo sa nekim samoglasnicima. Međutim, neko je prepoznao taj žar, tu volju, tu energiju u tom mom prvom nastupu, a nekako iza toga je sve išlo, rekao bi, svojim tijekom. Da, bio sam u nekim stvarima, moram priznati sad kad pogledam iz ove perspektive, i hrabar. Preuzeti, ne znam, sa 25 godina mjesto glavnog urednika informativnog programa CNN-a, tadašnjih Vijesti dana. Međutim, ključ svega su uvijek bili suradnici. Stvarno ljudi kojima sam bio okružen. Važno je bilo da su uvijek u toj ekipi bili iskusniji, a i mlađi, kojima sam ja mogao već pomalo prenijeti neko svoje iskustvo, iako je možda smiješno sad govoriti o iskustvu sa 25 ili 26 godina, ali imao sam već utakmice u nogama, puno terena, puno reportaža, puno vijesti. I kad danas pogledam iz te perspektive, najveće blago, a da ne zvuči stvarno patetičan, najveću snagu i sigurnost davali su mi taj upravo moje kolege, taj spoj iskusnih igrača, novinara, urednika sa puno utakmica u nogama
i taj jedan mladenački zanos da mogu učiniti, usavršiti sebe, a učiniti i boljim svijet. Evo, predlažem da pogledamo tvoj kurikulum vitae, ima toga još, koji je pripremila kolegica Sanja Čeliković, pa ćemo nastaviti razgovor. Mislim da o Draženu treba prije svega razumjeti tri stvari. Da on voli stripove, da on voli prirodu i da voli svoj rodni kraj. I to već jako puno govori o čovjeku. Jer ko voli stripove, on je odrasao uz junake pune integriteta koje je život dovede u neke čudne situacije, ali se oni uvijek ostaju dosljedni sebi i uspijevaju izvući iz njih. Ko voli prirodu i puno vremena u njoj provodi, taj zadržava neki zdravi odmak od svega što se zbiva i noge čvrsto na zemlji drži. A ko voli svoj rodni kraj i ponosi se njime, a on voli svoj Trilj i Cetinu, to je čovjek koji cijeni svoje korijenje i na neki način je uzemljen dobro. Pa mi smo nekako u isto vrijeme došli u Zagreb, on iz Trilja, ja iz Ljubuškog, i odmah smo se upoznali na fakultetu i družili u to doba kao generacija. Uvijek je bio živopisan, pun ideja, spreman za akciju, šalu, dobru zabavu, ali i poduzetan. Moram priznati, stalno je izmišljao neke nove ideje, poduzimao inicijative. Sjećam se kad je bio u studentskom domu na Savi, onda je inicirao interni razlaz kao interni studentski radio. Dražen Klarić, Vijesti danas iz Siena. Gospodin Račan, možemo se malo prijeći na brojke. U proteklih 10 mjeseci koliko je novih radnih mjesta otvoreno i da li znate koliko će do kraja godine? Na ovo jedno pitanje koje se veže uz to, stečajevi su i dalje. Da li se bojite većih socijalnih nemira? Da, reći ću ovako, sa ovim mjesecom je u Hrvatskoj otvoreno preko 40-ak novih tisuća radnih mjesta. Klarić je prije svega u svome habitusu onaj pravi, profesionalni, etički novinar. I što god radio, zapravo on je uvijek pomicao granice, tražio nove mogućnosti i istraživao nemoguće. S nama je studiju Dražen Klarić, kolumnist portala Politika.com. Dobar večer, dobrodošli. Dobar večer, hvala na pozornosti. Dražen, je li ovo početak kraja Jadranke Kosor? Gospođa Kosor danas je napravila jedan strateški uzmak i pokazala da apsolutno i dalje u igri. Mi živimo u jednom društvu koje je podijeljeno po cijelom nizu osnova, ne samo ideološki, nego i regionalno, imovinski i po tisuću drugih podjela. I dosta nam je izazovno zapravo razumjeti one druge i drugačije. A Dražen, znam ga već preko 20 godina, je osoba koja gradi mostove. Gradi mostove između različitih ljudi, između različitih ideja, između različitih ideologija. Mi
Mnogi ljudi bi na njegovom mjestu igrali na sigurno, jako je to odgovoran, nekad i nezahvalan, nekad čak i opasan posao koji on radi. Međutim, on se ne boji. On kada već mora razmišljati kao urednik, onda radije razmišlja na veliko nego na nešto malo i sigurno, tako da se ne boji pokretati velike projekte, ne boji se probati različite stvari i mislim da je po tome već postao polako prepoznatljiv. Dražen je možda jedan tip suvremenog domoljuba u najpozitivnijem smislu te riječi. Dokaz tome je i izložba koju je napravio nedavno Hrvatska svijetu, koju moram otvoriti svog sina tamo, koja na neki način je pokušala nabrojati sve što je Hrvatska i ljudi iz Hrvatske doprinjela globalnoj civilizaciji, znanosti, umjetnosti, kulturi. I ja mislim da sve što Dražen radi na neki način pokušava pomoći našoj zajednici, zemlji u kojoj živimo, da se afirmira, da prosperira, da na neki način svi dionici društva pronađu neki zajednički jezik. Evo, Dražene, dinamična biografija, svega tu ima raznih projekata. I naši sugovornici koje smo čuli redom ističu da tvoje ambicije daleko zapravo nadilaze opis posla glavnog urednika dnevnih novina i da zapravo uvijek nekako preuzimaš i dodatnu društvenu odgovornost, da to tako kažem. Ja kad sam preuzimao mjesto glavnog urednika... To je bilo prije koliko godina? Prije 6 godina. Uh-huh. Prije toga sam bio 3 godine izdavački direktor. Ja sam stvarno osjetio, vjeruj mi, tu odgovornost, tu težinu da sjedam u stolicu na mjesto glavnog urednika novine koji su posljednjih 60 godina stvarali mnogih uspješnih i dobrih stvari za društvo u kojem smo živjeli, a da nisu isključivo bili samo informatori. Da, informirali su, bili su kritika, bili su kontrola, ali su stvarali, u kodu Večernjeg lista je stvaranje dodatne vrijednosti. I kada sam ja preuzeo mjesto glavnog urednika, smatrao sam prije svega da ispoštovanje prema njima, prema tim generacijama novinara, urednika, fotoreportera, lektora, pa i oni koji nisu napisali niti jedno slovo bez kojega ne bi bilo Večernjeg lista, da moram nastaviti učušćivati i graditi još kvalitetnije to što su oni ostavili u skladu s novim vremenom, ali otvarati neke nove vidike. Večernjak je oduvijek slovio kao novina koja je ponešto konzervativnija, recimo, od Jutarnjeg, jer taj dojam je još uvijek točan. Apsolutno. S obzirom da u istom broju ponekad možemo čitati osvjedočene konzervativce, ali i deklarirane ljevičarske nekakve autore, jel? Vrlo jednostavno, pa to je Hrvatska. Hrvatska se sastoji od jednih i od drugih. Ja apsolutno smatram da je posao medija da omogući da se čuju različita mišljenja. U Hrvatskoj generalno jako puno nedostaje komunikacije, međusobnog razgovora. I mi smo i kroz konferenciju Hrvatska kako trebamo, a kroz cijeli niz akcija zamislili Večernji list kao mjesto koje je bio, koje je danas, koje će biti u budućnosti, na kojem će se razgovarati. Kroz razgovor se može doći samo do boljih rješenja i do kvalitetnijih rješenja. Ako se odlučite da ste zakopani u svom rovu i iz tog rova ne izlazite, taj rov će zatrovati cijele odnose i samo stvarati štetu i vama i drugima. Tako da Večernji list je danas ponosan što ima oko sebe autore poput Jergovića, Gerovca, Ivkošića, Mate Mijića, Denisa Romca, Marijane Grbeše, Bože Skoke, Ivana Hrsića. Svi oni daju samo bogatstvo Večernjem listu, daju jednu širinu i u konačnici ja se ne želim probuditi u svijetu, a o tome ćemo malo više govoriti poslije kojom pričali o pogledu budućnosti projektu, u kojem će mi moj pametni robot, umjetna inteligencija, ponuditi samo vijesti koje me neće uznemiriti. Ja želim biti čovjek koji je i dalje informiran.
i koji zna gdje živi i što se događa oko nas. Često se u Hrvatskoj medije optužuje za politikanstvo, pa čak i za aktivizam. Gdje je ta granica, na koji način pisati i govoriti o politici, a da se ne vidi zapravo koga podržavaš, pa čak da za njega i navijaš? Koliko je to izazov za novinara, za urednika? Gdje je granica jedne konstruktivne priče, kritike, a gdje ulazimo u politiku navijanja? Ja to vrlo jednostavno definiram. Nemojte nikada prijeći granicu u kojem umišljate da ste vi ti koji kreirate politiku. Nije to posao novinara, ni novinarstva. Ja novinarstvo predajem na fakultetu i znam što za njih 200-300 godina teoretičari novinarstva pišu. Novinarstvo je informiranje, edukacija, socijalizacija, na neki način i vodstvo, kritika i kontrola kako volimo sebi tepati. Ali u nikakvom slučaju nije politika. Ako neko se hoće kreirati politiku, izađe na izbore, pobjedi na izborima i onda pokuša kreirati politiku. To ne znači da novinarstvo ne treba biti kritično. Dapače, mora biti kritično. To ne znači da novinarstvo ne treba otvarati sve potencijalne svete krave. Mora ih otvarati. Međutim, u konačnici, novinarstvo mora baziti se na ono bazično što je jednu i drugu stranu. I kad procijenite, kad vaša istraživanja utvrdi da je nešto nepobitno, onda možete zauzeti stav kroz komentar ili kolumnu. Sve drugo prelazi granicu novinarstva, ulazi u aktivizam. Iako ja ne volim ni tu često novo korištenu riječ, ni ona nova, ali novo korištena je aktivizam. Ja u konačnici smatram da svi mi ujutro kad se probudimo moramo odgovoriti sebi samo na jedno pitanje. Jesam li taj dan bio čovjek i profesionalac? I ja pokušavam na taj način i zajedno sa svojim kolegama svakodnevno razgovarati. Moje kolege, moji novinari, moji urednici, moji najbliži suradnici naravno da modificiraju i mijenjaju ponekad moje mišljenje. Ali to je rasprava, razgovor, puno argumenata. Jesi li nekada u svom poslu napravio neku fatalnu pogrešku radi kojeg si, recimo, radi koje si zažalio nekome, uništio možda karijeru ili baš ga nekako krivo apostrofirao? Kako se nosiš s takvim situacijama? Mislim, naravno da ih negdje ima. Fatalnu nisam imao, ali ne isključivo svojom zaslugom, ne budemo. Nego upravo je to posljedica i toga što sam govorio prethodno, da volim puno razgovarati sa različitim ljudima i sa svojim suradnicima. Ali imao sam grešaka. Imao sam grešaka i to najbolje znam po tom osjećaju. Evo, tu mi negdje bude osjećaj da sam pogriješio i da nismo to dobro napravili i da sam možda nanio štetu nekim ljudima upravo u ne namjerno, nego u toj želji da možda budemo prvi ili da možda malo nabrijemo naslov koji je i čija je tema i priča možda nije do kraja bila jasna. I uhvatim se, moram priznati, pogotovo kad šetam svojim planinama, da se uhvatim ponovno, da se ponekad sjetim te situacije i budem nekako samom sebi, pred sobom neugodno. Ali dobro, to je sastavni dio mog posla i ja naprosto moram donositi dnevno brzo odluke. Nekad su bile novine pa je trebalo brzo donositi odluke. Danas imate i portal gdje će mene urednik dežurni na portalu ili glavni urednik portala nazvati: šefe, što misliš? I tu naprosto u toj brzini donošenja odluka se pogriješi. Međutim, generalno kad pogledam u zadnjih pogotovo 5-6 godina, dosta smo smanjili te pogreške. To je bitno da bi jedan medij kao što je Večernji list sačuvao taj svoj kredibilitet. Evo, predlažem sada da napravimo malo odmak od ovih pomalo i teških tema, te odgovornosti kojima smo mi kao novinari, urednici stvarno izloženi u svakodnevnom poslu. To nije u stvari mala stvar. Pa ćemo vidjeti malo Dražen Klarić iz nekog drugog rakursa, kako te vide i doživljavaju ljudi koji te znaju iz nekog prijateljskog, privatnog okruženja, pa ćemo nastaviti razgovor. Dražena sam upoznao 85, možda 86. Bio je osnovna škola, veliki odmor. Sjećam se da je imao najveći sendvič od parizera u parku. E, to mi je slika od koje krećemo. Vrlo brzo smo postali onako nerazdvojni prijatelji sa nekim velikim idejama o životu. A prva ideja je bila napraviti bend.
i napravili smo ga već u 8. razredu, zvali smo se Zona sumraka i točno tako smo izvučali. Sljedeće godine smo planirali odlazak u Zagreb na fakultet, a sve pod krinkom da bi postali velike rock zvijezde. Dražina sam upoznala na fakultetu političkih znanosti, iskreno ne sjećam se točno kako, ali znam da je uvijek imao upečatljivu frizuru kakvu ima i dan danas, tako da mi je onako izgledao malo kao šminker. Vremenom se pokazalo da je šminker s pokrićem i da ima zaista što za reći. Pa ja bih rekla da je isti. Znači, trilj u srcu, bluz u srcu, gitara i nekakva ono potraga za istinom. Vjerojatno je zato i taj fakultet je upisao i ta nekakva konstantna kreacija, mislim da je konstantna. Nije htio doći posramljen s gitarom u Zagreb, pa je otišao u Italiju kositi travu da bi zaradio za dobar bas. I kupio je super bas i došao je u Zagreb. A vijeće mudraca, koje je već tada imalo iskustvo od 2 mjeseca vrhunskih tuluma, savjetovalo ga je koji fakultet da upiše. Novinarstvo, odlično, na svakom tulumu možeš biti, nema puno učenja. Ja? Ostalo je povijest. Kad čujem ime Dražen, prvo što mi padne na pamet je bluz. Moj kum, Klarić. Njegova najveća vrlina je potraga za istinom. Brzo procesuiranje činjenica. A najveća mana... Ne jede janjetine. Što se daje i onima koji ga ne zaslužuju. Draženovo najveće postignuće je zapravo ovaj posao i život koji živi i kojim se bavi. Ja bih rekla od faksa do danas ostao isti čovjek. Projekt njegovog života bio bi... Vjerojatno nekakav spoj planinarenja, novih projekata, vremena za sebe, gitare. Da ipak ima uspješan bend. Tajna Draženovog uspjeha je u konstantnoj kreaciji, nemirnom duhu i malo spava. Ja ne poznam nikog ko doista vlada činjenicama na takav pametan i kreativan način kao on. Bas gitara mu u životu dođe kao... Kao padobran ili sklonište. Ja bih rekla super mu stoji. Da je lik iz stripa, on bi bio vjerovatno... Ja bih ga voljela Viku Zadara. Iskusna si pa si znala. Ja mislim da je najsretniji kada svira bas ili kada hoda po bregovima, brdima i planinama. Najsretniji je kad je ili u trilju ili kad osvaja planinske vrhove. Ne podnosi radikale svih vrsta. Fake ljude. Da je odrastao u trilju, kao i Darko, vidi se po naglasku. A nekad i po govoru tijela. Ko Zagrepčana nije pokupio kaj, ali obožava, kao i svaki Zagrepčanin, jako Večernji list. Od Zagrepčana je pokupio jednu lijepu parcelu tu ispod arene. Da može popiti kao s bilo kojem osobnom svijetu. Popio bi možda sa Robertom Raviolijem. Mislim da je on crtač Alana Forda. Poznajući Dražena, to bi ipak bio Tifa iz Bijelog dugmeta. Ivona, to si rekla po vlastitom uvjerenju. Na Pusti otok nikad ne bi otišao bez stripova i svoje Rose, svoje supruge. Pa bili smo prošle godine na Pustom otoku, on je ujutro već hodao 4-5 km po dnevne novine. Dražen je apsolutno u svom filmu. Mogao bi se zvati Uputstvo za življenje vlastitog života. Pa ja bih ga nazvala u svom filmu. Likove poput Dražena teško je odglumiti, ali možda bi to bio Richard Gere da se sviđa ženama ili Drade Šerbeđija. Johnny Depp. Posljednja rečenica u tom filmu bi bila... Sadržaj s potpisom. Doviđenja, vidimo se u sljedećem nastavku filmu. Evo, Dražene, da nisi odgovorni glavni urednik koji donosi zapravo teške odluke, bio bi rock zvijezda. To mi se čini da ti po imidžu i ljubav prema glazbi zapravo priliči i sviraš u jednom bendu zapravo. Mislim da sad opet tu ne bi pričalo o mojim glazbenim sposobnostima. Ma to su prijatelji, to je moj kum koji su ozbiljni glazbenici, a ja sam negdje kao ono tinejdžer
svirao s njima gitaru, uh-huh. bas gitaru. I to mi je na neki način uz stripove, moram priznati, uh-huh. neki moj svijet, neki moj ispušni ventil. I onda pridružim se s njima malo ovako, vratim se u tu mladost, u to djetinjstvo i lijepo mi je. Ali da sam sad neki veliki basist nisam. Ali mogu svirati, ne žale se na mene, ne ispadam iz ritma, tako da Dobro. Još uvijek me toleriraju, to je dobar znak. Ali ambiciozno si pokrenuo jedan interesantan festival u svom rodnom Trilju, zapravo iz ljubavi prema toj vrsti glazbe. Pa prije svega iz ljubavi prema Trilju. Ideja je nastala sa Darkom kojeg ste vidjeli u prilogu, sa Hrepom, basistom nekadašnjim iz današnjim Daleke obale i velikim zaljubljenikom u bluz. Odlučili smo napraviti u Trilju Trilj Blues Festival i moram priznati da je to bilo iznad svih naših očekivanja. Mi tamo imamo preko 5000 ljudi na koncertima. Nastupaju neke od najvećih blues zvijezdi iz cijelog svijeta. Mm-hmm. Već smo jako dobro pozicionirani i prepoznati u Memphisu. Prije Sjajno. Dvije godine dobili smo nagradu Velike francuske udruge za blues za najbolju blues destinaciju te godine. Tako je da Trilj je probio neke predasude možda oko Dalmatinske zagore. Lijepo je to vidjeti. Tu stvarno bude ljudi iz svih krajeva svijeta. Okupuje se, uživaju u dobroj glazbi. A mi to iskoristimo da samo večer prije, ne na glavnoj pozornici, večer prije se okupimo i malo zasviramo sa svim tim genijalnim glazbenicima. Eto, sjajno. Dakle, novinarstvo, rock and roll, odnosno blues, stripovi, ali i predavač si mladim ljudima, podučavaš ih već 10 godina. Što ti se čini, koliko su generacije koje dolaze na razini zadataka koje nosi budućnost? Ja mislim, apsolutno, zato što mi gledamo iz naše perspektive, iz našeg nekog poimanja svijeta koji nas okružuje, a oni rastu i razvijaju se unutar svijeta u kojem žive. I taj njihov i naš svijet se ipak donekle razlikuje. Daću primjer Facebooka. Oni su svi sa Facebooka pobjegli. U onom trenutku kada se došla ti, ja, njihovi roditelji, ujak, teta i tako dalje, oni već žive neku drugu mrežu, neku drugu stvarnost koju mi jako teško pratimo. Bit će izazovno njih na neki način ne natjerati, jer njih ne možete natjerati, nego nagovoriti, privoliti da čitaju, a da ne bude sažetak. Uh-huh. Jer oni žive u vremenu sažetka. Što možda sad negdje prvi put govorim, o tome sam dugo razmišljao, o tome nešto pisao. Znači, danas živimo u vremenu sažetka u kojem se u što manje vremena želi ubaciti što više informacija. To je potpuno različito od vremena u kojem smo mi živjeli, u kojem si morao ostaviti vrijeme za pročitati Dostojevskog. Točka. E sad, u svemu tome, bio je to i ovaj projekt Pogled u budućnost koji me na neki način su inspiracija bili i moji studenti. Gledajući, raspravljajući na nekim pričama o njima, shvatio sam da njihov pogled na svijet, kad ih malo stisneš da razmišljaju, je vrlo zanimljiv. Onda sam ja odlučio okupiti 10 stručnjaka, znanstvenika, ozbiljnih imena, da nam u različitim područjima... Uh-huh. Gledajmo to knjigu malo. Pogled u budućnost. 2068. Znači, mi smo je radili kao neki pogled za 50 godina. I onda smo se tu odlučili da napravimo malo kako će izgledati znanost, medicina, umjetna inteligencija, politika, ali komunikacija, mediji, međuljudski odnosi, ali, na primjer, i vjera ili umjetnost. To je nezamislivo sada. Da. Ali postoje oni koji su to zamislili. Tako je. Moj uvjet bio svim tim znanstvenicima. Neki od njih su morali, sam ne uspio uvjeriti da otkažu tekst u New York Times da bi ga napisali za taj projekt Večernjeg lista. Kada sam dobio te tekstove, onda sam ih poslao studentima Likovne akademije. Uh-huh. Da ih oni oslikaju. Da oni iz te priče kako oni vide svijet. Uh-huh. Zanimljivo je vidjeti da je vide pomaknuto, ali još uvijek sa svim elementima koje danas imamo. Uh-huh. Tako su i ti znanstvenici pokušali iz činjenica koje danas imamo ispričati priču o svijetu koji će, kako će izgledati 2068. Ono što je moje pitanje,
koje se meni nametalo kao uredniku tog, ove knjige, kao uredniku tog cijelog projekta ideje, hoće li Homo sapiens u želji da postane nešto novo, da postane besmrtan, jer mi već danas svjedočimo popravljenom čovjeku. Čovjeku koji uzgaja i mijenja neke dijelove tijela koji su mu se istrošili, su bili bolesni. Teško mi je zamisliti da će se ambiciozni Homo sapiens zaustaviti i reći ok, sam je dobro, ja neću dalje. Ne. On će htjeti stvoriti nekog novog sebe koji potencijalno može biti umjetna inteligencija koja će u jednom trenutku zaključiti a šta će nam ovaj čovjek. Vidjet ćemo šta nosi budućnost. Zasad se bojimo virusa i bakterija koje su zapravo s nama još od prapovijesti i s njima se ne možemo zapravo iznijeti na pravi način. Dražene, hvala ti na ovom inspirativnom i zanimljivom razgovoru. Prošlo je jako brzo ovih 50 minuta. Hvala ti i puno uspjeha dalje u radu Svećenim listom. Hvala tebi na pozivu. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju u svom filmu. Moj gost je bio Dražen Klarić, glavni i odgovorni urednik Večernjeg lista, autor izložbe Hrvati svijetu. Budite s nama ponovno utorak u isto vrijeme.